Dobar vam večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Brod kulture. Evo što smo pripremili. Kronika hrvatske gluposti u karikaturi. Izložba Nikole Plečka, poznatijeg kao Nika Titanika, konačno je gostovala i u Slavonskom Brodu. Publici se predstavio svojom retrospektivnom izložbom, premijerno prikazanom u rujnu 2019. Posao izbora radova zajedno s autorom odradila je kustosica Sonja Švec Španjol, a predstavlja presjek njegovog 25-godišnjeg rada. Izložba predstavlja retrospektivu od onih prvih radova iz 1991. pa sve do recentnih objavljenih nedavno. Na Brodskoj izložbi predstavljeno je oko 500 karikatura, a izložba se može pogledati sve do 10. veljače. Prostor je fantastičan i evo, baš sam rekao na otvaranju da stvarno jednog dana volio da se neka buduća ili neću reći retrospektivna izložba, ali neka veća izložba da stvarno popuni cijeli ovaj prostor. Sad smo u samo jednom dijelu, a prostor je toliko genijalan i baš sam oduševljen, tako da stvarno evo, ovo je neko moje neslužbeno obećanje, ma službeno obećanje da ako me pozovu naravno, da jednog dana tu krenemo sa jednom velikom izložbom. Još većemo od ove, naravno. Evo, raditi svoju vlastitu retrospektivu je onako pomalo, ja bih rekla, rudarski posao. Treba se sjetiti svega, opet izdvojiti najbolje. Vjerujem da vam je zapravo kustosica izložbe autorice dosta u tome pomogla. Pa da, to je bio jedan zajednički posao. Višesatni, jel, gdje smo, zapravo više dnevni, gdje smo zapravo morali ono, tada, prije 3 godine je bilo 11.000 objavljenih, trebalo je napraviti jedan mali izbor i svega toga, tako da stvarno nije bio lak posao, ponajprije zbog toga što puno je neke karikatura moralo otpast, koje su meni ili drage ili relevantne, jel, tako da, ali dobro, uvijek smo ograničeni prostorom, jel, tako da ono, Sonja je tu aktivno uključena i ona je zapravo tu šefica svega ovoga. Jako je zanimljivo zapravo čuti da ste prvu karikaturu nacrtali evo i prije osnovne škole. Vidimo da je ta ljubav nekako vas obilježila evo cijeli život. Da, ja crtam. Meni je crtanje, meni karikatura nije posao, meni je to život. Jeli, ja, što god, kakve god okolnosti mene u životu odvele na neku drugu stranu, ja ću se uvijek vratiti crtanju, uvijek ću se vratiti karikaturi, uvijek ću se vratiti stripu, ilustracijama, tako da ono, jednostavno kad taj neki unutarnji vrag vas tjera da to radite svaki dan i ne možete se boriti protiv toga. Evo, nekako je prekretnica bila ta karikatura, koliko sam shvatila, Davora Gobca za Studentski list, koja nekako evo vas na neki način prezentirala kao jednog potencijalno ozbiljnog karikaturista. Da, to je bila prvi nekakav ozbiljni profesionalni angažman koji je bio i plaćen, jel? Jel ono, ne živimo od pohvala i ne živimo od slave, nego ipak treba i raditi posao na način da se u krajnjoj liniji napravi od toga i profitabilna stvar, jel? Tu je krenulo na toj profesionalnoj razini. Tada u to doba, znači to je bilo prije skoro 30 godina, nisam ja još uopće ni mislio da će to dovesti do ovoga. Naravno, uvijek tu neka nada postoji, ali velim, ispod svega toga je rudarski rad, jel? Znači, nije to samo neko crtkaranje i to, nego je to ono i proučavanje tema svakodnevno, znači i novinarskog posla tu ima i nekakvog analitičkog posla i u krajnjoj liniji, neću reći političkog, zato što nastojim biti neutralan. Niko je to teško, neki će vam, radno će vam ljevičari puno zamjeriti da njih previše Da, stvari u tome što recimo meni konkretno zamjeraju desničari, da ja većinom, neću reći desnu opciju, tu centar desno, ne,
Ali onda ja njima odgovaram, pa naravno, zato što ja pratim sve svakodnevno, a ono, ako zbrojite koliko je recimo HDZ bio na vlasti, koliko su bili drugi, onda ono, tu matematika se slaže, jel? Zato ima puno više karikatura o HDZ-u ili to, ali onda uvijek me baš ono, ozbiljno napada, onda im kažem, ne znam, pogledaj, moje arhive su javno dostupne, jel? Javno su dostupne i svako može pogledati da stvarno sam pokušao sve političke struje, stranke na ravnopravan način obrađivati. Ipak su se dogodile evo nekakve legendarne, da tako kažem, karikature i nekakve lagane ljubavi, ne znam, sa Stipom Mesićem, kasnije sa Kolindom, evo, to je onako bilo, vjerujem, u skladu s onima što se trenutno dogodilo. Da, i uvijek ima osoba iz javnog života koje manje ili više inspiriraju, ne, Stipe Mesić je bio moja muza, još uvijek je, Kolinda je tu isto fenomenalan posao odradila što se tiče inspiracije. Trenutni predsjednik Milanović ono, polako ih sustiže, ali treba on još puno se veli žganaca pojest da bi sustigao Kolindu i Stipu, jel? Ali onda to vidimo koliko je zapravo postao težak, recimo predsjednik Josipović koji je bio užasno, to razdoblje bilo užasno teško za mene, jer jednostavno on kao cijeli taj njegov mandat je bio, karakteriziran jednom velikom prazninom. Ja? Što možda je dobro nama ko u državi, znači ja bih stvarno volio da mi živimo ko, ne znam, Skandinavci ili ne znam. Ne znam od koja nam je predsjednik. Ne znam ko nam je gradonačelnik, a kamoli, ne znam, predsjednik ili tako neko. Ne? Ali dobro, tu smo gdje jesmo, zato smo i zanimljivi, zato na ono, najljepšoj državi na svijetu živimo, a pogotovo za karikaturiste, jer ono, tema je na pretek. Nastali su neki vaši legendarni likovi kojima ste posvetili, koji su zapravo obilježili vaš život i već znaju kako se. Da, tu je Štefica Jambriščak koja je po uzoru na stare karikaturiste, moje drage kolege, imao sam tu sreću pa sam ih mogu zvati kolegama i prijateljima. Znači Otto Reisinger je imao svog Peru, jel? Ico Voljevica je imao Grgu. Tako sam ja kad sam razvijao znači, te nekakav svoj karikaturistički opus i brand, htio sam imati nekog glavnog klika gdje će se ljudi moći poistovjetiti s njim. Ali da ne bude muški, ja sam namjerno uzeo ženskog. Tako je nastala Štefica Jambriščak. Ne? Znači ona je tu, pa je tu Mio Sadomas Džubrilović u ovim sportskim karikaturama. Tako da i još par nekih likova koji se češće pojavljuju. Tako da ono, ima ih. I nadam se da se ljudi u njima i pronalaze u njihovim dogodovštinama. I vjerujem da imate jako puno upravo tih dogodovština i bliskih susreta sa ljudima, sa karikatura, pa vjerujem da su neke ugodne, neke manje ugodne, a vjerujem da niste imali nekih turbo neugodnih iskustava. Pa ne, turbo neugodnih. Ja se uvijek šalim, onako polu šalim, da nažalost nikome nije tužio. Zanimljiva stvar. Da, to je bilo dobro radi nekog ono, marketinga ili PR-a. Ne, veliki naslov i to. Zasjenio bi, ne znam, Elu Dvornik i Lidiju Bačić i to. Ne, teško, lor. Ali dobro, s druge strane, odgovor leži u tome što ja si utvaram da znam obraditi temu. Znači, ono, skritizirat, ali ne preći granicu ni dobrog ukusa, ni ono, preći granicu utuživosti. Jel? Za sad mi to uspijeva, vidjet ćemo u budućnosti. A osim toga, ono, bilo je sad tu u početcima nekih bušenja guma, prijetnje ni jednostavno ni ne računam. Ne? Znači, ono, na društvenim mrežama, u inboxima, porukama, ono, ima tu svega, ali jednostavno to uzimam kao ono, jedan redovan dan u uredu, jel? Kao dio posla i to. Ne zamaram se previše tim. Vrijeme koronavirusa i ovih izolacija za mnoge umjetnike je bila onako prilika da se zatvore, da rade na svom opusu, pišu pjesme, slikaju. Koliko je vama bilo teško ostati duhovit u nekim sivim, teškim vremenima? Uspijevate li i dalje evo, na taj način kritički i duhovito promatrati svijet? Ali nije baš neko vrijeme prekomično kod nas, ni u svijetu. Pa, što se tiče same operativnog posla, meni se apsolutno ništa nije promijenilo, zato što ja po cijele dane sjedim doma i crtam, jel? Tako da tu ono, radimo doma stalno, s pandemijom ili bez nje. A što se tiče, meni je jedino bilo teško zbog, i još uvijek mi je teško, zbog psihoze koja već 2 godine vlada i zbog bombardiranja od strane medija svim tim vijestima, brojkama, ono, ne? Što smatram da nije baš uvijek potrebno, ali dobro, mediji tako funkcioniraju danas.
Više mi je problem u nedostatku tema. Nema događanja. Evo, prošle godine su bili ti lokalni izbori, bar je to bilo, ne, ovoga, ali samo svaki dan se ponavlja ili korona ili, ne znam, svađa Milanovića i Banožića. Tako da to je zadnjih pol godine isključivo samo to tema, ne, tako da ja koji sam ovisan o temama, ne samo zbog, u krajnjini ne možete vi svaki dan crtati kak je Milanović nekog uvrijedio ili kak je, ne znam, novi soj korone otkriven. Postajem dosadan prvo publici, jer meni je jako bitno što publika misli i kako publika reagira, a s druge strane postajem i sam sebi, mislim, nije mi gušto raditi. Tako da, evo, nadam se da će ovaj vrag malo popustiti i da će dozvoliti da neke druge teme uđu, a da baš ne moramo čekati još, ne znam, godinu, dvije godine kad idu parlamentarni izbori i tako nešto. Za kraj ćemo završiti sa lijepim pričama, to je izložba u Slavonskom Brodu. Zapravo izložba ide i dalje, evo, unatoč koronavirusu, evo i u ostatku 2020. Da, ne damo se koronavirusu, ne damo se mjerama, idemo dalje, naravno pod epidemiološkim mjerama. Legalisti smo, pa poštujemo sve. U četvrtom mjesecu sljedeća stanica nam je Pakrac. Jel? Pakrac se jako veselim, jer nikad nisam bio u Pakracu, pa evo, to će biti prilika da budem i tamo. I nakon toga, a što isto, nisam nikad ni bio ni u Slatini, jel, to u petom mjesecu Slatina. Tako da evo, ova izložba mi daje priliku da malo vidim neke gradove, mjesta koje nisam uspio posjetiti. I za kraj, rad i slikanje. Svaki dan ako ljudi misle da je to sjedite pa da kad vam nešto padne na pamet naslikate, nije tako, radite doslovno svaki. Da, svaki dan, nema tu ni subote, ni nedjelje, ni godišnjeg odmora. Mislim, ima godišnjeg odmora, ali ja uvijek moram napraviti unaprijed. Znači, uvijek moraju, novine moraju imati materijal koji je redovit. Moja rubrika mora biti popunjena. Tako da, osim tog ilustratorskog dijela, tu je i taj novinarski dio. Znači, moram stvarno biti upoznat sa svime. Od, ne znam, Milanovićevih uvreda do Mamićevih eskapada po Međugorju, do brojki koronavirusa, svega toga, tako da ono to zna dosta biti ovako psihički teško. No? Tako da, ovoga, da sam normalan, već bi odavno poludio. Jel? Da ovako veliki odaziv publike govori da nam je svima potrebno i umjetnosti i smijeha i na jedan način i distance od svakodnevnice. Da Nik zaista problematizira naš život, ali na jedan drugačiji način da se možemo i nasmijati i opustiti, skrenuti nekako pažnju sa vijesti i informacija s kojima smo bombardirani evo već posljednje 3 godine. Baš sam ga to zadnje pitala, koliko je teško se šaliti u vrijeme koronavirusa. Evo, on se zapravo i u nekim ne tako lijepim trenucima zapravo znao našaliti na onako jedan perfidan, lucidan način. Ja mislim da on nama pomaže da mi ostanemo zdrave svijesti i glave, jer kada mislimo, kada čujemo te kontradiktorne informacije ili sulude nekakve odluke rukovodećih, da mislimo da li je problem u nama ili nešto, i onda pogledamo dnevnu karikaturu Nika Titanika i vidimo da smo na istoj razini i zapravo lakše proživljavati sve te teške izazovne trenutke kada vidite da neko zaista na, ne bih rekla ispravan, ali na nekakav način sličan vama, odnosno svima nama, promišlja tu realnost, jer mnogi se ne usude reći što Nik Titani govori i zato je potrebno i vrlo puno hrabrosti i čvrstog stava, ali rekoh, on se bori za malog čovjeka i za sve nas. Ono čemu smo večeras možda malo govorili je zapravo izvrsna likovna tehnika, evo, koju ja bih rekla s godinama i praksom sigurno usavršio. Je, o tome se malo govori, zato sam ja baš na to stavila naglasak u našem katalogu za one koji žele znati više i malo
dublje uču u njegovo, njegovo stvaralaštvo. I ono što je posebnost ove izložbe je što se mogu vidjeti ti rani radovi. Baš ističem radovi iz 90. godina u tehnici olovke na papiru, gdje on zapravo radio portrete naših poznatih političara sjenčenjem, koliko tu ima baš te likovnosti, oblikovanja volumena, a opet i onog tipičnog za karikaturu poentiranja nekakvih karakteristika fizionomije pojedinog lika da ga odmah na prvu prepoznate. Tako da doslovce mogu pratiti od njegovih početaka kako je nastao, kako se razvijao i kako je danas došao do tog jednog prepoznatljivog stila di vi na izložbi, grupnoj izložbi karikaturista među 500 karikatura na prvu možete znati da je to doslovce Nik Titanik, a opet da nikada nije dosadan, jer puno je dvije karikature dnevno raditi, toliki dugi niz godina i možda nekada očekujete joj pa šta ću sad vidjeti, a uvijek iznenadi i uvijek uspije nasmijati i ono što je jako ključno, pogoditi baš u srž problema, da u jednoj karikaturi ponekad obradi nekoliko aktualnih problema, znači ne doslovce jedan po jedan, nego da ih nekako objedini i da kaže tajme, pa to je baš to o čemu sam ja razmišljala. Činjenica da je Nik Titanik zaista poznat široj javnosti u smislu da je njegova umjetnost stalno dostupna i kroz te novine, on je vrlo aktivan i na društvenim mrežama i ono što stalno ističem da humor često doslovno nekako uzijamo, pa lako je nasmijat ljude. Nije lako nasmijat ljude, lako je rastužit ljude. A nasmijat morate imati tu jednu inteligenciju socijalnu, morate imati tu jednu unutarnju nit kako, jer zamislite pritisak svaki dan napravi dvije karikature i biti smiješan, mislim, i toliki, ponavljam, dugi niz godina. Tako da to ili imate ili nemate i da, mislim da je humor nešto što nas spaja, čak i kada nismo istih svjetonazora ili mišljenja, da nas humor može objediniti i da možemo naći nekakvu zajedničku nit. Na ovoj izložbi znači imate od prve karikature koja je nastala 1991. godine, znači kad je Nik imao samo 17 godina, pa doslovce do recentnih karikatura koje su nastale prije mjesec ili dva, zato što kako izložba putuje, a kako Nik radi dnevno dvije karikature, ova izložba se kontinuirano mijenja i nadopunjuje novim karikaturama. Na ovoj izložbi kolegica Romana Tekić i ja smo odabrala oko 500 karikatura, s time da se postav naravno mijenja ovisno o izložbi mogućnostima, odnosno veličini prostora pojedine ustanove gdje će izložba biti otvorena. Izuzetno mi je drago da godinu započinjemo pozitivno i sa humorom. Dugo dogovarana i evo konačno dočekana suradnja i izložba, mada je, iako je početno krenula kao 25 godina, retrospektiva 25 godina Nikovog djelovanja, odnosno crtanja karikatura, ove godine ušli smo već u 28. godinu, ali mislim da nimalo nije izgubila na svoje zanimljivosti i atraktivnosti, tim više što Nik svaki sljedeći postav dopunjuje aktualnim temama i aktualnim karikaturama, tako da smo evo i u Slavonskom Brodu, kako smo radili izbor od iz daleko više radova nego što ih je ovdje trenutno izloženo zbog prostornih ograničenja, pazili na to da neke stare teme koje više nisu toliko zanimljive i aktualne ne prikažemo i ne izložimo, a da prednost damo upravo temama koje su aktualne u današnjem vremenu. Jako mi se svidjela ideja gospodina Titanika da napravi retrospektivu cijele karijere u svim kazamatima, vjerujem da ne biste imali ništa. Da pače, evo mi dogovorili smo, imamo i dosta svjedoka, tako da nadam se da će jednog dana to biti realizirano, to bi bilo prekrasno stvarno. I drago mi je evo, da se i njemu sviđa prostor i svi se zapravo koji dođu izlagati u galeriju Ružić pozitivno iznenade ljepotom prostora same galerije i arhitekture zapravo. Izaći.
U nastavku emisije odlazimo u prošlost i to sa profesorom Zvonimirom Toldijem, poznatim etnologom i povjesničarom koji je predstavio svoju najnoviju knjigu, a riječ je o 101. Brodskoj priči, petoj po redu knjizi koja donosi crtice iz brodske prošlosti. Niti ovoga puta neće razočarati čitatelje koji će u novom izdanju knjige također pronaći niz zanimljivosti. Nevjerojatne priče iz brodske prošlosti koje bi zauvijek pale u zaborav oživjele su zahvaljujući njemu. On je profesor Zvonimir Toldi, legenda brodske, no i hrvatske etnologije, povjesničar i istraživač, čovjek čija memorija, ljubav prema povijesti i istraživačka strast ne bljede. Znam da sam se ja, kada sam počinjala raditi, isto tako divila profesorovom znanju, ali prije svega njegove spremnosti da ga podijeli. Kad god ste ga nešto pitali, uvijek je odgovorio ili rekao čekaj provjerit ću ili imaš taj podatak tu i tu. Dakle, to je to što on prikuplja, ali i dijeli. Dijeli kako kroz svoj rad u Muzeju Brodskog Posavlja, kroz novinske članke u Posavskoj Hrvatskoj, odnosno nekad u Brodskom listu i sada kroz ove knjige. Dakle, on ništa nije skupio samo za sebe, nego je skupio da ostavi nama. Prvo je peta knjiga, peta brodskih priča, koje sve idu pod nazivom 101 brodska priča, jer svaka knjiga upravo toliko i sadrži po 101 brodsku priču. Dakle, 505 brodskih priča je do sada objavljeno, njih ima još i više, jer svaki puta pravimo i izbor priča. Svaka knjiga uglavnom su slično koncipirane. Uglavnom one govore iz prošlosti Broda, to su priče o svim slojevima društva, o trgovcima, o balerinama, o glazbenjacima, uspješnim trgovcima, industrijalcima, o brodskom školstvu, o brodskoj župi, o brodskim industrijama. I, dakle, zaista onako široki spektar je priča, pa tako isto i u ovoj knjizi. Ima ih jako puno koje su čak u nekoliko nastavaka izlazile. Recimo o Ivi Brliću išla je u šest brojeva. Onda ima više priča koje su išle u tri broja, u dva broja, o Ireni Kolesar, recimo prvoj hrvatskoj filmskoj glumici i sigurno najpoznatijoj je u svoje vrijeme, koja je rođena u Brodu i koja je napravila sjajnu glumačku karijeru, ne samo na filmu, nego i u kazalištu, na televiziji. Pa je onda tu priča o veterinaru Zvonku Benčeviću, isto tako išla je u tri nastavka, koji je bio direktor pastuharne u Đakovu i jako je mnogo radio na populariziranju ovih konja lipicanaca. Da je čak i engleska kraljica se za to zainteresirala, došla je u Đakovo vidjeti tu pastuharnu, on ju je proveo i pokazao. Zatim on je osnivač Đakovačkih vezova, ali i kod nas isto tako. On je bio dugogodišnji kotarski veterinar i osnovao je udrugu kolo jahača Ljudevit Posavski, koje je organiziralo trke konja na Vijušu i na Poloju, gdje su bila izgrađena trkališta. To je bilo 26. godine pa tamo do 32. godine. Dakle, stvarno smo imali ove trkalište gdje su dolazila najpoznatija grla iz cijele ondašnje Jugoslavije. Bila je kladionica, tu je bila glazba je svirala, na trke se odlazilo u najboljoj garderobi sa šeširima kao ono na engleskim trkalištima. Dakle, Brod je stvarno živio jednim potpuno drugačijim životom nego danas. Zahvaljujući profesoru Zvonimiru Toldiju, ja godinama uživam čitajući i učim jako puno toga o Brodu. Otkrivam stvari koje nisam stvarno imala pojma da su moguće u ovom gradu. Prekrasnih priča, dubokih priča, zanimljivih priča, ponekad smiješnih, ali ponekad i tužnih. Ovaj Brod zapravo je, zahvaljujući profesoru Toldiju, iznjedrio toliko lijepih priča i toliko lijepih detalja
da je stvarno užitak živjeti u ovom gradu i poznavati ga na taj način. U najnovijem izdanju autor progovara o najrazličitijim temama desetljećima skrivenim po privatnim arhivima, podsjeća na zaboravljene lokacije, ljude, objekte, događaje, običaje, gradske tračeve. Stariji će se Brođani tako primjerice sjetiti trgovine Plavi 9, a Toldi naravno zna i otkriva odakle naziv. To je nam bio popularni film Plavi 9, jedan prvi sportski film o jednom nogometašu, tako da su i bombone bile Plavi 9 i čokolade Plavi 9, dali su se nazivi trgovinama Plavi 9. Knjiga donosi i priče o drugim popularnim lokacijama, primjerice onima gdje se dobro jelo i pilo u prošlosti. U prvom Zdravljaku u Brodu gdje se mogao dobiti kiselo mlijeko, gdje se dobilo jogurt, gdje se prvi burek prodavao. Pa onda ima o prvoj samoposlugi u Slavonskom Brodu, o Dingaču, jednom jako popularnom lokalu koji je bio u Mesićevoj ulici, tu negdje gdje su danas one kocke između Široke i Mesićeve. I tu se prodavalo čuveno Dingač vino sa otoka Pelješca i prodavali su se pržene ribice morske i to je bilo jako posjećeno u Brodu. Izdavač pete knjige je Lasica i Posavska Hrvatska, a suizdavač Muzej Brodskog Posavlja, u kojemu je profesor Toldi proveo čitav svoj radni vijek i u nasljeđe ostavio nemjerljivo kulturno tradicijsko blago. Jedan muzealac, uvijek muzealac. Čovjek koji je cijeli svoj život službeno proboravio u Muzeju Brodskog Posavlja, završivši svoju karijeru sa najvišim muzejskim stupnjem kao muzejski savjetnik, dobitnik mnogobrojnih nagrada i čovjek koji je najzaslužniji za to da etnografski odjel muzeja zaista bude bogat ovako kako je bogat, a to znači da broji tisuće predmeta. Međutim, evo, pokušat ću ja detalje večeras malo objasniti da muzejski posao nije samo sakupljanje stvari, sakupljanje starih predmeta, nego isto tako i ovo što bratstvo sada radi, sakupljanje starih brodskih priča. To je opet jedan istraživački posao koji nas vraća u prošlost, nekada davnije, prije 300 godina ili 400, nekada ono prije 150 godina, nekada prije 100 godina. Svaka ta priča je posebna i zanimljivo je da kad god se uhvatim jedne priče, barem ovako u nekom jednom malom dijelu, moram se vratiti na početak i čitati ju nekoliko puta, jer su one slojevite i braca zapravo ne priča samo jednoznačnu priču, nego nam priča zapravo kako je Brod živio u to vrijeme, kako su bile društvene okolnosti, kako su bili maniri onoga vremena, kako su bila nekakva društvena klima, kulturna ili nekulturna klima, politička klima i uspoređuje sa današnjim vremenom. Ono što samo mogu poželjeti da ovih 505 priča da bratstvo neće stati na tome, da ćemo u bliže ili nekako bliže vrijeme može predstaviti i 600 knjigu, jer kako on kaže u rukopisu je već ona spremna. Na promociji autori i urednica knjige pročitali su ulomke neke od priča, primjerice o inicijativi prosvjetnih radnika da se u Slavonskom Brodu krajem 40. godina prošlog stoljeća osnuje gradsko kazalište. Do kraja 49. godine gradsko kazalište imalo je 8 premijera, dalo 54 predstave koje je gledalo 22.223 posjetitelja. Onda su po gradu stale kružiti glasine, kazalište je jedan obični kupleraj. Idući Zajčevu ulicu, građani su kroz prozore vidjeli probe glumaca, a tu je, već kako je uloga zahtijevala, bilo grljenja, milovanja, ljubljenja, štipkanja, pipkanja i eto ti tračeraja. Kao i dio priče o burnoj prošlosti današnje glazbene škole Slavonski Brod. Doznajemo kako je od muzičkog tečaja nastala glazbena škola Ivan Zajc, a iz nje današnja glazbena, srednja i osnovna škola Slavonski Brod. A odličan spoj prošlosti i budućnosti bio je nastup učenika današnje vrlo uspješne glazbene škole. Na temelju profesionalnog i životnog iskustva te dugogodišnjeg rada na terenu kao i sustavnog istraživanja povijesti, Toldi nam je tako peti puta ostavio 101 novu priču. No ovo neće biti, kako je u šali rekao, 505 sa crtom, jer u ovom poslu crta se ne povlači. Tako je u pripremi već materijal za novo 6. izdanje. S
Slavonski Brod ima još jedan objekt koji se nalazi na popisu preventivno zaštićenih kulturnih dobara. Riječ je o Brodskoj crkvi Gospe Brze pomoći, Maloj crkvi, koja je nakon prijave prošle godine u prosincu dobila i službenu potvrdu da je na popisu preventivno zaštićenih kulturnih dobara. Evo priče. Promjenom župnika u našoj župnoj crkvi Gospe Brze pomoći, sadašnji župnik Anđelko Cindori je pokazao interes da se naša takozvana mala crkva uvrsti, a ona ima karakteristike kulturnog dobra, samo što po mjerilima koja su zadana i po propozicijama mi ni ne možemo u Ministarstvu kulture zaštititi neko dobro ukoliko vlasnik nije zainteresiran i ukoliko nije suglasan da se zaštiti. Ja sam u razgovoru sa našom regionalnom povjerenicom za zaštitu spomenika kulture, gospođom Perković, razgovarao koji je postupak, koji je put da dobijemo zaštitu naše župne crkve Gospe Brze pomoći. I ona je meni priopćila da je dovoljno da mi kao župa podnesemo zahtjev da dođe do toga rješenja. I nismo dugo čekali, evo, svega nekoliko mjeseci, od 9. do 12. mjeseca trajala je ta korespondencija, dopisivanje i dobili smo, evo, rješenje 13. prosinca prošle godine, 2021. u kojoj Ministarstvo kulture i medija, konzervatorski odjel u Slavonskom Brodu, donosi rješenje da se ova naša crkva stavlja pod preventivnu zaštitu i preventivna zaštita odnosi se na kompletnu crkvu i ono oko crkve i mi smo, evo, s time sretni i zadovoljni jer ćemo u obnovi naše crkve moći računati i na sredstva Ministarstva kulture, jednako tako kao i naše nadbiskupije, a i naši vjernici će sigurno doprinijeti toj obnovi. Župa se prvi puta spominje 1335. a mala crkva, kako je mnogi Brođani zovu, sredinom 18. stoljeća. Od drvene crkve dograđivana je nova, početkom 19. stoljeća dobila je i prvi zvonik, a 1830. izgrađen i toranj na pročelju. Vrh zvonika porušen je 1890. te oblikovan novi po nacrtu brodskog arhitekta Martina Pilara. Imamo nekoliko detalja koji su doista vrijedni spomena, to je slika svetog Stjepana Ugarskog kralja, gdje on dolazi pred sam lik naše nebeske majke i ona ga kruni. Kasnije će se to pokazati 1977. godine kada je promijenjen naziv titular župe, više nije Svetog Stjepana Kralja nego Gospe Brze pomoći. To je bilo 20 godina nakon što su sestre Uršulinke donijele pobožnost Gospi Brze pomoći iz New Orleansa, iz Luizane, iz Amerike. I tada se mijenja, evo, titular ove župe, a to se sve dogodilo nekako 100 godina nakon ukazanja u Lurdu i kažu da je znakovito da su upravo u toj slici još dvije slike, jedna je bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije i druga je Svetoga Florijana, koje su zaštićene i nalazi se u našem katehetskom centru, da je za tu sliku Blažene Djevice Marije i njezinog bezgrešnog začeća sredstva za obnovu dao i sam Josip Stadler, nadbiskup Vrhbosanski, sada sluga Boži, evo oko kojega ćemo se 24. ponovno okupiti, jer svakog 24. mi imamo ovdje okupljanje u spomen na njegovo krštenje, jer ovo je župa krštenja njega dok je još bio dijete. Unutrašnjost crkve obilježila je i vrsna hrvatska akademska kiparica Alojzija Ulman, koja je 60. godina prošlog stoljeća opremila ovu crkvu zajedno sa križnim putem i ovim prekrasnim jaslicama koje su njezino djelo. A
ima mnoštvo njezinih dijela i u našoj nadbiskupiji, u gradovima u Osijeku, u Vinkovcima, u Županju, Đakovu, tako da evo i naša crkva je pronašla mjesto njezinih kipova i njezinih umjetničkih dijela. Ova crkva preživjela je dva svjetska i domovinski rat, a najveće štete zadao joj je potres 1964. U svemu tome dio izvornog izgleda je izmijenjen. Kandidatura prema Ministarstvu kulture i medija za status preventivno zaštićenog kulturnog dobra značajan je iskorak upravo ka temeljitoj obnovi i to po svim pravilima struke. Tako da je ta povijest, evo Bogu hvala, daleka, rekli bismo, i ovo rješenje koje smo dobili, uistinu mi zahvaljujemo ministarstvu što će se brinuti i mislim da ovako grad kao što je Slavonski Brod uz našu veliku crkvu Presvetog Trojstva gdje su oci Franjevci sa svojim samostanom i ova mala crkva ne zaostaje, ja sam rekao na polnočki, bez obzira što ju zovu mala crkva, ali u nju dolaze ljudi velika srca i velika duha i mnogi su i vezani, intimno vezani uz ovu crkvu i kršteni su ovdje, primili sakramente i vjenčanja i pogotovo kada krene ljetno vrijeme, onda mnoštvo mladih bračnih parova želi upravo u ovoj crkvi se vjenčati i započeti svoj zajednički život. Ja vjerujem da ćemo evo ljubavlju svih i pažnjom svih uspjeti kroz nekoliko godina obnoviti ovu našu crkvu da ona zasja ponovno u onom izvornom obliku. Želja je to i sestre Ljiljane Radošević. U ovoj župi provela je veliki dio svog života. Bila je gospođa jedna koja je tu kitila, gospođa Goga, i onda mi smo uvijek tako, joj, kad bi to se barem samo okrečilo, znate. Okitiš ono koliko se može, lijepo, ali ostaje taj, vidi se da je to baš, sve je došlo k svome, da, dotrajalo je. Župa Gospe Brze pomoći danas je veliki hodočasnički centar svakog osmoga u mjesecu. Ljudi iz raznih hrvatskih krajeva i susjedne Bosne i Hercegovine ovdje često dolaze moliti, posvjedočit će i sestra Ljiljana. I kad ja dođem ranije, tako prije nego zatvorim crkvu u podne, i onda otraga sjedim, isto klečim i molim se, i vi vidite kako to mladići, djevojke, majke s djecom u kolicima, invalidi sa štakama u kolicima dovezu. Oni dolaze tu i oni ne odu dok ne dožive taj jedan susret s Gospom, taj jedan njen dodir u svom životu i u svom srcu. I to je ono nešto što ni jedna kamera praktički ne može zabilježiti, to je ono što se događa između Gospe i svakog čovjeka. Slika Gospe Brze pomoći koja je došla iz New Orleana, ta slika prikazuje Gospu koja stoji i ona tako drži Isusa, a ovaj kip koji prikazuje Gospu Brze pomoći, vidite, Gospa tu sjedi. I onda, a ona kako god je pokušavala, nikako nije mogla dobiti da Gospa stoji. I ja sam si to ovako protumačila, to je moje privatno tumačenje. Gospa mora sjediti, jer toliki ljudi k njoj dolaze, toliki joj isplaču svoju dušu, isplaču svoj život. Kolike djevojke sam tu susrela koje su plakale, neke se sve razočarale u ljubavi, neke nisu uspjele na ispitima. I onda uz Gospu onako nađu neki mir, koju riječ im tako kažem, pa evo i stariji ljudi, bolesni, koji su se života naužili, kojima je isto teško u životu. Svi dolaze da joj isplaču tu svoje jade, da joj kažu i svoje radosti. Nekad imate nekog koji trči sa nekim cvijetom, evo te ciklame koje vidite, pa i to cvijeće, to isto ljudi dadu ovaj novac i kupimo, župnik mi većinom daje, ali sad mi je baš jedna gospođa dala 200 kuna, kaže, to sam ja za osmi da okitite Gospu. Iz župe vjeruju da je status kulturnog dobra početak jednog novog ciklusa obnove ove vrijedne crkve. Sada je prvo da se okupe stručnjaci i da se napravi jedan kvalitetan projekt, projektna dokumentacija. Ministarstvo uvijek sudjeluje u sufinanciranju i regionalni zavod to budno prati i vodi brigu oko toga, tako da mi, ajmo reći, nekako i ne možemo previše pogriješiti kada se struka okupi, projektanti, povjesničari umjetnosti koji će i što se tiče
unutrašnjosti, ali i vanjskog izgleda. Dakle, treba napraviti da stvarno, možda će to potrajati koju godinu duže, ali kako se kvalitetno bude obnovilo, onda će to i što se tiče rasvjete, i što se tiče grijanja, i što se tiče stolarije, dakle sve je to već vidi se dovoljno dotrajalo, što vapi za obnovom, i onda će to biti sasvim druga slika crkve. Crkve koja će konačno u godinama koje dolaze sada uz pomoć sredstava ministarstva vratiti i pokazati svoju izvornu ljepotu. Hvala što ste i ovoga puta bili uz Brod kulture. Vidimo se ponovno za 7 dana. Doviđenja.